Klub Street Race Team Murska Sobota organizira tradicionalni drag race u Murskoj Soboti. Ubrzanje na 402 metara u nedjelju 8. svibnja na Industrijskoj ulici u Murskoj Soboti. Drag race u nedjelju 8. svibnja na Industrijskoj ulici u Murskoj Soboti. Pozvani ste Maximus, pravi kraj za pravu stvar. Trgovački centar Maximus poziva vas u subotu 14. maja od 10 nadalje na Automoto Show Maximus, kojeg priređuje Autoklub Street Race Team Murska Sobota. S bogatim proljetnim grilom, ponudom i zabavom s DJ-om i animacijom kroz čitav dan. Od 21 sat modna revija modne kreatorice Sanje Veličković. Od 22 sata koncert grupe Nove Livije s prezentacijom novog CD-a i video spota Dotice srca. Srca. 14. svibnja pozvani ste u trgovački centar Maximus na cjelodnevnu zabavu do jutarnjih sati. Maximus, pravi kraj za pravu stvar. Jer čas ustaviva.